Glina, malo kreative, malo truda. Želiš naučiti izrađivati predmete od gline? Imate više od 55 godina i živite na području Sisačko-moslavačke županije? Prijavite se. Tečaj je besplatan. Priznanje nije potrebno. Zajedno krećemo od početka. Sudionici radionice dobit će tablet, pokretni stalak, glinu, kalupe, boje, kistove i sitni alat. Sve što je potrebno za rad. Tečaj organizira Udruga Građanski aktivizam. Više informacija na www.grakni.hr.